Imamo arhivi, se snima. Tako, moramo... Slušaj, te mene snimati. Da, smijem. Moramo ih snimiti sve, da ih imamo arhivirane, da znamo ko će odgovarati za veleizdaju, ko je pomagao čin veleizdaje i ko je dio kojih struktura. Znači, mi snimamo ovdje ispraznost ovog skupa, koliko oni nemaju ništa za reći, nemaju ništa za ponuditi, nemaju nikakve ideje. Samo imaju jedan tu cirkus i to je sve što znaju. Cirkusarati, grupirati se, paradirati, keziti se i to je vrhunski domet koji im je poznat i koji je sposobno napraviti. I pogledajte na što to liči. Znači ova država koja je sada u trenutku kada se cijeli svijet lomi, kada je svjetska gospodarska kriza, depresija, euro je pred pucanjem, pred padom, pogledajte koji su ti ljudi, koje su to strukture koje vode ovu državu. Pogledajte, premijer Bošković. Uza svu propagandu koju imaju, znači drže medije, na vlasti su, vlada i sve skupa, i sada dolazi ta njihova glavna zvijezda i oni ne mogu sakupiti više od 15-20 ljudi, evo ovdje nema nikoga, to je njihov tim koji je ovdje došao. Zar to nije krajnje bjedno, ali budite uvjereni, nije vam ništa puno bolje niti sa SDP-om. Sada nešto se tamo više guraju, ali ista jednaka bijeda, jednaka ništarije su i tamo kao i ovdje. Samo Bog je htio, evo, složio nas i da smo došli ovdje. Pukim slučajem smo se sudarili sa našom jacom u Bakru. A tu je i Dalića, ministrica financija, koja će odgovarati zbog veleizdaje guranja Hrvatske u dužničko ropstvo. To je čin izdaje nacionalnih interesa i zbog toga će odgovarati i ona, i Škegro, i ko je bio prije nje onaj Šuker, i cijela ta banda na čelu s Rohatinskim. Jadno je to sve jadno. Sve je to jadno. Koliko je HDZ popularan i vlada Jadranke Kosor u Bakru ima ni manje ni više nego punih 20-ak ljudi koji su došli autobusima na grah, na besplatnu klopu i cugu. Da se vidi koju podršku ima Jadranka Kosor, evo ga. Jadranka Kosor ima podršku, sami prosudite koliko podršku. I brojite i policajca ovdje po službenoj dužnosti koji su prisutni. Evo, tako da znate, dragi naši prijatelji, da su u Bakar, malo mjesto, blizu rijeke, stigli autobusi plaćenih gledatelja, slušatelja, takozvanih obožavatelja Jadranke Kosor, a u biti oni to sve samo rade za naš novac iz naših džepova, braćo i sestre. Prema tome, tako da znate gdje naš novac odlazi na njihove parade i na njihove plaćene gledatelje. Eto ga, a inače ovdje domaćih ljudi nije bilo nazočno na njenom skupu, ja mislim niti na prstima lijeve ruke se ne bi mogli izbrojati. Znači manje od 5 ljudi ovdje bilo. Eto, pogledajte malo kako to izgleda. Sve je jadno, ali sa našim novcima debelo plaćano.
Tako je. Eto, i mi ćemo učiniti sve da ovo su ovakvi skupovi u ovoj izbornoj godini zadnji ovakvoga tipa i to se više neće ponoviti. Naši novci ne rastu na drveću da bi udbaško-komunistička bagra mogla ovakve fešte raditi. Čujemo se.